dobrodošli u novu epizodu Crash Calisthenicsa. Danas ćemo učiti kako napraviti Hefesto ili ti General Hang Muscle Up. Znači neki savjeti, nemojte raditi ovaj element ako se prethodno niste dobro zagrijali. Vrlo bitna stavka kod izvođenja ovog elementa je hvat. Znači, nije običan regularni hvat, nego se šipka mora obgrnuti ovako, takozvani false grip. I bitno je održati taj hvat prilikom cijelog izvođenja elementa kako bi uspjeli taj element napraviti. Znači, prva pozicija je samo privikavanje, znači samo više. Dakle, za početak tako visite jedno 5 serija po 10 do 15 sekundi, dok malo ne vraćate grip. Druga vježba za Hefesto su dakle negativi, znači samo što sporije spuštanje. Treća vježba dakle su negativi sa izdržajem i probate vratiti ako imate snage. Znači spustite se što niže. Ta vježba se može raditi pomoću elastične vrpce. Znači, ako imate malo dužu, stavite ovdje tu oko koljena. Uglavnom ona skine jedno 10 do 15 kg, pa je sam element lakši. Kod ovog elementa najteže je ovaj početni dio, znači zadržati false grip i podići se. Znači taj početni dio je najteži i to treba temeljito vježbati. Znači samo povlačenje ovaj prvi dio jedno 5 puta po seriji za početak, 2-3 serije. Ne zaboravite se dakle zagrijati, ne zaboravite držati grip i sretno sa izvođenjem Hefesta. Sretno!